Glava 16. Potom dođe mi riječ gospodnja govoreći, nemoj se ženiti i da nemaš sinova ni kćeri na tom mjestu. Jer ovako govori gospod za sinove i kćeri što se rode na tom mjestu i za matere njihove koje ih rode i za oce njihove koji ih rode u toj zemlji. Ljutom će smrću pomrijeti, neće biti oplakani niti će se pogrepsti, bit će gnoj po zemlji i od mača i od gladi izginuće i mrtva će tjelesa njihova biti hrana pticama nebeskim i zvijerima zemaljskim. Jer ovako govori gospod, ne ulazi u kuću u kojoj je žalost i ne idi da plačeš niti ih žali, jer sam uzeo mir svoj od toga naroda, govori gospod, milost i žaljenje. Pomrijeće mali i veliki u ovoj zemlji, neće biti pogrebeni, niti će se oplakati, niti će se ko rezati, ni glave strići za njih. Neće im se dati hljeba u žalosti da se potježe za mrtvim, niti će ih napojiti iz čaše radi utjehe za ocem ili za materom. Tako ne ulazi u kuću u kojoj je žalost da sjedaš s njima, da jedeš i piješ. Jer ovako veli gospod nad vojskama, Bog Izraelov. Evo ja ću učiniti da na ovom mjestu pred vašim očima i za vaših dana ne bude glasa radosta ni glasa vesela, glasa ženikova ni glasa nevjestina. A kad kažeš tome narodu sve ove riječi, ako ti reku, zašto izreče gospod sve to veliko zlo na nas? I kako je bezakonje naše ili kaki je grijeh naš koji zgriješi smo gospodu Bogu svojemu? Tada im reci, jer oci vaši ostaviše mene, govori gospod, i idoše za drugim bogovima i služiše im, i klanjaše im se, a mene ostaviše i zakona mojega ne držaše. A vi još gore činite nego oci vaši, jer eto idete svaki po misli srca svojega zloga, ne slušajući mene. Zato ću vas izbaciti iz ove zemlje u zemlju koje ne poznaste ni vi ni oci vaši i ondje ćete služiti drugim bogovima dan i noć dokle vam ne učini milost. Zato evo idu dani, govori gospod, kad se neće više govoriti tako da je živ gospod koji je izveo sinove Izraelove iz zemlje egipatske, nego tako da je živ gospod koji je izveo sinove Izraelove iz zemlje sjeverne i iz svih zemalja u koje ih bješe razagnao, jer ću ih opet dovesti u zemlju njihovu koju sam dao ocima njihovim. Gle, ja ću poslati mnoge ribare, govori gospod, da ih love, i poslije ću poslati mnoge lovce da ih love po svakoj gori i po svakom humu i po rasjelinama kamenim. Jer oči moje paze na sve putove njihove, nijesu sakriveni od mene, niti je bezakonje njihovo zaklonjeno od mojih očiju. I platit ću im prvo dvojinom za bezakonje njihovo i za grijeh njihov što oskvrniše zemlju moju strvima gadova svojih i nasljedstvo moje napuniše gnusobama svojim. Gospode, krijeposti moja i grade moj i utočište moje u nevolji, k tebi će doći narodi od krajeva zemaljskih i reći će, doista oci naši imaše laž i taštinu i što nimalo ne pomaže. Edali će čovjek načiniti sebi bogove koji ipak nijesu bogovi. Zato evo, ja ću ih naučiti sada, pokazat ću im ruku svoju i silu svoju da poznadu da mi je ime gospod.